Rastop Zagorje osnovan je 1994. godine u Oroslavi. 2002. godine imali smo svečanu potvrdu 23. veljače. I nadalje Lions Club Zagorje svake godine održava u ovom mjesecu veljače, krajem, zadnjem tjednu veljače, humanitarnu večer. Današnje okupljanje posvećeno je braći Vidiček. Dva simpatična brata od 12 i 15 godina pate od mišićne distrofije, za koju, nažalost, nema lijeka. Sa udrugom Sveta Ana iz Lobora, to je udruga koja pomaže roditeljima s djecom sa posebnim potrebama, ovu ćemo noć prikupljati sredstva za njihovu terapiju i mislim da ćemo skupiti dovoljno sredstava za hidrauliku, za njihov automobil. Naime, mama Milica jedva ih diže od automobila, kako oni svaki dan moraju putovati u Krapinske Toplice u bolnicu, mislim da će to biti od velike pomoći. Na postojeći auto koji posjeduje gospođa Milica, Peugeot star 8 godina, ne može se izmontirati ta hidraulika s kojom se dečki mogli utovariti u auto, tako da moramo prići nabavi većeg auta gdje se izmontira hidraulika, gdje se dečki dopeljaju u auto, zakoči u kolica i zakapče da nema premještanja fizičkog. Na kraju druženja predsjednik Goran Vrgoč predao je mami Milici 8800 kuna prikupljenih od prodaje slika i dar medijskog pokrovitelja Lions Bala Zagorskog lista.